Pozdrav ekipa, evo nas još jedna tribina emisija, Joe je tu, Los je tu i naredili su mi, moramo to ovog puta napraviti, zbog kvalitete ovog i svih drugih videa i zbog toga što nas redovito ili manje redovito gledate, subscribe-ajte se obavezno na ovaj kanal ili dovedite nekoga još bolje da se subscribe-a, to bi bilo peachy. Što se tiče ove emisije, samog njezinog naslova, puno nas briga mori po tom pitanju. Naime, treba li ili ne graditi nacionalni stadion? Čiji stadion to treba biti? Jesu li postojeći kapaciteti adekvatni? Gdje treba igrati reprezentacija? E, sve to je naša tema. Jel' tako? Mm-hmm. Ništa, ajmo! Mislim da to ne treba nikog podsjećati, ali čisto da napravimo rekapitulaciju. Hrvatska je viceprvak svijeta. To je nevjerojatno postignuće s obzirom da je nogomet jedna od najkompetitivnijih djelatnosti na planeti Zemlji. Ali negdje tamo na putu do tog finala, Zlatko Dalić je došao i rekao: nama treba pravo mjesto za ovu reprezentaciju. Treba nam pravi stadion, jer ovi koji imamo, a s obzirom na to koliko smo uspješni i koliko ljudima stalo do nogometa, nisu dekor kakvog mi zaslužujemo. I odmah normalno, svi su se javili, kako se ne bi, ali Plenković, da, reprezentaciji treba, ali budemo racionalni. Bandić, da, reprezentaciji treba, evo plavog Vulkana. I odmah se situacija kuha, javljaju se iz Splita, evo opet sve u Zagreb, javljaju se ovi, a koji model, javljaju se svi. E sad, da ne bi sve ostalo na nekom čušpajzu gdje se miješa i onda nije uopće jasno koji su tu gabariti, šta uopće postoji, jer ne smijemo pretpostaviti da je situacija u Hrvatskoj neusporediva s bilo kojom situacijom na svijetu, ajmo mi prvo vidjeti ovako. Koliko uopće stadiona ima u Europi sa nekim kapacitetom oko 30 i više tisuća gledatelja, kako su raspoređeni i gdje su uopće, kako tu stvar funkcionira, to će nam čuti. U Europi i na ostalim kontinentima koji igraju pod UEFA-om, ukupno postoji 185 stadiona koji mogu primiti više od 30.000 ljudi uz sve UEFA-ine regulacije. Količina tih velikih stadiona prilično dobro prati broj stanovnika i općenito ekonomsko stanje u državama, uz iznimku dvije zemlje. Škoti s obzirom na svoju populaciju od oko 5,5 milijuna ljudi imaju čak 4 stadiona od preko 50.000 mjesta, 3 u Glasgowu i 1 u Edinburghu. Druga anomalija je Irska sa svojih 10 stadiona preko 30.000 ljudi, ali njih ćemo se malo više dotaknuti kasnije. Ako zanemarimo ta dva otočka odstupanja, prilično je očekivan broj velikih stadiona prema državama. Hrvatska se sa Maksimirovim Poljudom nalazi u očekivanom društvu Srbije, Švicarske ili Austrije, kategorija iznad su Portugalci, Nizozemci ili Ukrajinci koji imaju 5 do 6 velikih stadiona, a na sam vrh spadaju najveći europski nogometni savezi i pretežno najmoćnije države. Stoga Španjolci imaju 18 stadiona kapaciteta preko 30.000 gledatelja, Englezi imaju 23, Talijani 16, a ne razlikuju se puno ni Francuska, Turska ili Njemačka, koji se također kreću između 15 i 20 velikih stadiona. Ok, čuli smo dakle kakva je situacija sa kvantitetom stadiona, ali nije to jedina stvar koja je bitna. Naime, u nogometu postoje, ja bih rekao, tri modela. Model A, on je najčešći model, je recimo to engleski model, općenito anglosaksonski. To je model u kojem imate jedan nacionalni stadion, kao što Englezi imaju Wembley, kao što Irci imaju Avivu, kao što Škoti imaju Murrayfield ili Francuzi Stade de France, koji služi samo za nacionalne selekcije i neke posebne prigode tipa finala kupa i slične stvari. Gle slučaja, sve te reprezentacije igraju i rugby, jer nemojmo zaboraviti, događaj koji prosječno ima najviše gledatelja u Europi je kup šest nacija u ragbiju. Tako da nije to baš slučajno da su to zemlje koje onda mogu se priuštiti nacionalni stadion i gdje dolaze onda velike pop zvijezde. Onda imate zemlje tipa Njemačka, koja jesu uređene federativno i onda normalno, pošto su regionalno usmjerene, naravno igra se po svugdje. Tako se igra i u Španjolskoj, tako se igra i u Italiji. No velikim zemljama je to puno, puno lakše napraviti nego malima, pa iz očitog razloga, ima svugdje ljudi, ne? E sad, neki miješani model je onaj koji se odnosi na male zemlje. Neke koriste jedan centralni stadion u glavnom gradu, ili u najvećem gradu, ili u najrazvijenijem nogometnom središtu, tipa Basel, ne? Tako da, ajmo mi pogledat te zemlje koje su usporedive s Hrvatskom.
Kao zemlje usporedive s Hrvatskom možemo uzeti države koje broje od 3 do 10 milijuna stanovnika, uz dodatke slične nogometne kulture. Pa dolazimo do ukupno 16 europskih država koje se nalaze unutar navedenog raspona. Kada to prebacimo u stadione, dolazimo do brojke od 25 stadiona s kapacitetom od 30.000 gledatelja, a jedina istinska anomalija je stanje stadiona u Republici Irskoj. Irci imaju 10 takvih stadiona, samo su dva u Dublinu, a čak 5 ih se nalazi pored ili u gradovima koji nemaju niti 20.000 stanovnika. Naravno, nisu to sve specijalizirani nogometni tereni, već su primarno za irski nogomet ili Gaelic football, a ne čudi ni činjenica da igraju na nacionalnom stadionu Aviva u Dublinu. Moldavija, Norveška, Slovačka i Mađarska za sad nemaju ni jedan stadion sa zadanim kriterijem, dok se samo Norveška drži Ullevaala kao jedinog nacionalnog stadiona, a čak i on prima gotovo 30.000 ljudi, te ga je Valerenga koristila kao svoj stadion. Od ostatka, Bugari i Finci igraju na nacionalnim stadionima, a ostali, uključujući i Hrvatsku, igraju najviše na stadionu u glavnom gradu, koji je i dom nekog kluba. Nacionalne stadione smišljene samo u svrhu korištenja za utakmice nacionalne selekcije imaju savezi poput Engleske s Wembleyem ili Francuske sa Stade Franceom, jer čak i u slučaju već ranije spomenutih, Finska je taj stadion sagradila za olimpijske igre, dok Bugari igraju na starom stadionu Levskog u Sofiji. Ok, sad kad smo čuli dosta podataka, vrijeme je za zaključak. Dobili smo neki dan Vicu, pa ćemo poslušati što smo on i ja ispregovarali, a nakon toga ćemo Joe i ja probati doći do nekog zaključka, naravno u sve vas, uz input sa community. Ovo što si rekao, i onda na kraju krajeva se svodi na pitanje koja je elementarna funkcija sporta. Da, nekako se uvijek vratimo na filozofijska pitanja. A mislim, je li funkcija sporta da najbolje prezentiramo 20-30 najboljih igrača u državi, ili je funkcija sporta omogućiti da u cjelokupni sustav uđe što više djece koja će se baviti tim sportom. I da unutar toga imaju bolje uvjete koji će ih i dulje zadržati, i koji će im na kraju krajeva povećati šansu. Onda možemo i povećati uloge. Dobro. I pitati se, kužiš, na još razini više, ali kako smo mi to ljudi, ne? Gdje kužiš kad je doček reprezentacije za srebrnu medalju dođe 550.000 ljudi, ne? Ali kad zapravo sport nastaje u svojoj biti, a to je u svakodnevnici, na razini amaterskog sporta, građanskog sporta, sporta za djecu, i ono gdje bi amaterski sport trebao biti taj zdravi temelj koji onda gura sve prema gore, prema reprezentaciji, za to nas zapravo i nije briga. Pa to je zato što Hrvatska, moja teza je, Hrvatska ima groznu sportsku kulturu, kulturu odlaska na utakmice, groznu sportsku kulturu... A sve kreće od toga. Apsolutno. Groznu sportsku kulturu, zato ti kažem, ovo tu što se desilo... Doživljavanje sporta. Što se desilo, znači pola miliona ljudi, to nije proslava uspjeha hrvatskog nogometa. To je nacionalni zanos koji je kao okidač imao rezultat nogometne reprezentacije. Gle, you're preaching to the choir. Ne. Ja to znam, ali kako bih rekao, onda je zaključak svega, moramo postati bolji ljudi. Ok, Joe, dakle, iznijeli smo, ajmo samo malo rekapitulaciju. Postoje tri modela igranja reprezentacije. Model A, nacionalni stadion na kojem igra samo reprezentacija. Model B, seljakanje svuda po zemlji, promoviranje nogometa. Tipični model A je Engleska, tipični model B je Njemačka. Kad već, sukobljavamo, ne? I onda miješani modeli, u kojem je jedan centralni stadion gdje igra i neki najveći klub ili nešto tome slično, i B, nešto tipa što ima recimo Srbija, isto to, ali uz povremeno veće ili manje seljaka. Jesu to neka tri modela o kojima možemo govoriti? Pa da, i baš to je ta podjela trećeg stadiona gdje imamo i ono, nekakva država poput Slovačke gdje se ima više centara, a ne samo jedan. Ok, ajmo onda vidjeti što od toga ima smisla za Hrvatsku s obzirom na broj stanovnika, uspješnost u nogometu, općenito ekonomsku situaciju itd. Dakle, ko što se bio iznio u ovom svom drugom dijelu, Hrvatska zapravo, s obzirom na postojeće kapacitete stadiona i broj stanovnika, je u gornjem ešalonu. To je zanimljivo. Dakle, mi već sad imamo zapravo dovoljno velike stadione.
Pa da, jer ono, nismo navjerojatno dvije kategorije, postojate, vam reći pet kategorija, prva je gdje uopće nisu dovoljno velike stadione da bi ušli u ove rasprave, druga kategorija je gdje nisu ili dovoljno velike stadione ili imaju samo jedan, tipa Norveška koja ima stadion. Samo uzeva. Da, i ono i tako neki stadioni. Hrvatska je već u trećoj kategoriji, to je Gornji dom, gdje imamo dva stadiona, tako možemo nekad poslati i na Gradski vrt ili Kantridu. Ne bi baš više na Kantridu, ali dobro. Neke stadione koje mogu tipa 20.000 ljudi primiti. Tako, Gradski vrt primi preko 15.000 ljudi, ne? Da. To je tipa skoro ko najveći stadion u Slovačkoj. Da, četvrta kategorija su to Ukrajinci i takve neke koje imaju, ne znam, od 5 do 8 takvih stadiona i elita sama koja su ove najmoćnije zemlje. Tako, ali ono što trebamo reći za početak je graditi u Hrvatskoj nacionalni stadion da bi na njemu igrala samo reprezentacija. To je manje više, po meni, potpuno besmisleno. Kad smo imali anketu na tribini, evo sad gledamo to. Dakle, prvo pitanje, treba li Hrvatskoj nacionalni stadion, ljudi su podijeljeni, 50-50, treba i ne treba. Mm-hmm. Drugo pitanje, treba li to biti Dinamov stadion, ogromna većina kaže ne treba. Ja mislim da smo tu već u velikom problemu. Zato što, ako bi se gradio nacionalni stadion, samo dvije male zemlje u Europi, to jest dvije i pol, imaju nacionalni stadion na kojem igra samo reprezentacija. To je Škotska i to je Irska. I gle slučaja, obje imaju rugby. Dakle, igra se nešto što se zove Six Nations, ne? Gdje one dobiju, igra se nešto što se zove Autumn Internationals, gdje ti njihovi nacionalni stadioni se 5-6 puta godišnje napune za rugby. Onda za finale kupa, onda u Irskoj za Gaelic football. I tako dalje, i tako dalje, i to je neki potpuno drugi univerz. Da, a gledaj, i Irska i Škotska su zemlje koje svaki veliki umjetnik koji ide nastupat, neki glazbenik posjeti, bit će na tim stadionima. Isto tako i za Wembley, svak zna za Wembley zašto je to nacionalni stadion i popunjen je apsolutno svaki dan u godinu. Ima različiti razloga zbog čega su takvi stadioni. Ali kažem, za mene je glavni razlog da prvo rugby. Uh-huh. Jer ti dobiješ još 5-6 utakmice, barem 5-6 utakmice godišnje, i potencijalno neko veliko natjecanje svake 4 ili svake 8 godine za taj jedan stadion. Da. Ne? Plus kupovi, Gaelic futbal u Irskoj, uh-huh. Ima tu jako puno toga. Ne? Kontinentalni jedini primjer zapravo čisti je NSHL stadion u Beču, ali to je dosta specifično gdje su oni zbog povijesne važnosti tog stadiona odlučili njega sačuvati. I tak dalje. Ne? Jer im je zapravo kulturno dobro. Ali taj stadion je isto tamo, samo zato što, znaš, ono, Beč ga ne želi srušiti. Da, a gledaj, mislim, rekli smo ono, u mom dijelu, postoji još Finska koja igra na olimpijskom stadionu Helsinki, koji je isto olimpijski. Isto kulturno dobro, da, ne? Koji je olimpijski stadion, pa eto, slučajno, niko ne igra na njemu. I dobro, relikt prošlosti što se Bugarske tiče, koji je obnavljan 6 puta u povijesti, ono... Ajmo onda varijanta B. Nacionalni stadion u dominantnom gradu po populaciji, koji je onda i stadion tog kluba, koji je najuspješniji klub, u budućnosti se može očekivati da će biti najuspješniji ili drugi najuspješniji, dakle igrat će eventualno europske utakmice tamo, jer kad gledamo zemlje koje su usporedive sa Hrvatskom po broju stanovnika, dakle nešto manje Švedska, Mađarska i Bjelorusija, onda imamo Srbija, Austrija, Švicarska, Bugarska, Danska, Finska, Slovačka, Norveška, Irska i Moldavija, većina tih zemalja ima to riješeno tako da se igra u glavnom gradu koji je manje više svugdje osim u Švicarskoj, tri i više puta veći od ovog sljedećeg grada, u Švedskoj ti trebamo računati da je Stockholm, a ne Göteborg. I onda je logično da je tamo centrala. E sad, kako mi se to odnosi na Hrvatsku? Da, mislim, to je nekako miks između glavnog grada, obično se to slaže s najuspješnijim klubom, ali to je više vezano za najuspješniji klub jer imamo i Basel, primjeri to što se rekao Stockholm, Göteborg je nekako, ne znam, uspješniji, ajmo reći, bar tako imamo nekakav dojem. Tako da u Hrvatskoj to bi sigurno bio Zagreb, bez obzira na Split, na Rijeku, na Osijek, Dinamo je najuspješniji hrvatski klub od samostalnosti i to bi trebalo biti u Zagrebu ako će biti. Dobro, a da li ti misliš da bi to bilo dobro? Dakle, da kažemo, da se vraćamo na onaj prvi argument gdje Zlatko Dalić kaže Hrvatska je vice prvak svijeta, mi sad ćemo odašiljati sliku utakmice u Ligi nacija protiv Španjolske i Engleske gdje ne smijemo imati sliku nekog socrealističnog derutnog stadiona, normalno odmah su javili Plenković, Bandić, svi, ne? Rekli smo da ima smisla graditi
i geografski je Zagreb nekako u sredini i postoji taj trend da u glavnom gradu, ako je taj grad tri puta veći od sljedećeg, a Zagreb je, postaje ta centrala, je li onda zapravo racionalno, s obzirom na našu situaciju, napraviti centralni stadion u Zagrebu? Ne. Moje mišljenje je da priče o nacionalnom stadionu su potpuno promašene. Okay. Čak ne bih rekao ni da postoji 1% mene koji vjeruje da je to potrebno. Jer njihovi argumenti koji su išli u smjeru da će to poboljšati nogomet u Hrvatskoj ili ono, navesti mlade da treniraju ili pomoći mlađim reprezentacijama nekako, kako? Jednostavno ne postoji nikakav način. Ne, to nije argument. Jedini argument koji tu postoji je imidž. Dakle, da slika koja ide u svijet, u 150 ili već koliko se barata brojem zemalja, ne, a gdje igra Hrvatska protiv Španjolske, Engleske i takve reprezentacije u Ligi nacija i u kvalifikacijama i tako dalje, ne smije biti slika sa Maksimira ili Poljuta. Ne, to mi je totalna glupost. Okay. Jednostavno, imidž. To je isto zašto smo dočekivali na trgu, a ne na hipodromu gdje su mogli svi stati i ono, gdje je bilo doslovno opasno za ljude, jer po pričama nije se moglo disati na trgu, stvarno koliko ljudi bilo. Ali ja sam znao da će biti da, tako. Pa mislim svi smo znali. Znao i Bandić koji je to tako odredio. Tako da nemam nikakvog smisla zbog nekakvog imidža koji ti neće praktički ništa donijeti. Graditi nekakav stadion koji će koštati 100 milijuna eura, kad trebaš poboljšati infrastrukturu malih sredina i stvarati kampove, jer imamo mlade reprezentacije koje ne mogu ništa, imaju dovoljno talenta i HNS je ponosan sa, ne znam, uspjesima seniorske reprezentacije kad nisu zaslužni ništa za to. Njihova domena su niže kategorije i mlade reprezentacije koje nisu napravile ništa, pa ne sjećam se otkud. Vjerojatno Krančarova generacija zadnja. Ajmo ovako. Zadnje je bilo ova U19 što je bilo u polufinalu. Što je bila ova generacija, ja mislim Halilović i ovi. Ajmo ovako, znači imamo neke citate sa tribine što je otprilike presjet onoga što ljudi misle. I na tragu ovog što si ti rekao, pa X napisao da ako se povuče paralela kad smo imali rukometni zanos, sve te dvorane koje su se napravile danas zjape prazne, nisu rentabilne i zapravo ne znamo što ćemo s njima. Spaladium Arena je kompletno propala, ovo u Zadru je sramota, ne? Ajde, ovo u Zagrebu se nešto skrpalo, pa imaš taj Arena centar i to, ali dalje nije. Jedine dvorane koje nam dobro funkcioniraju su ova u Poreču i ova u Osijeku, koje su napravljene kao manje multifunkcionalne dvorane i sada je tamo smješteni poluprofesionalni amaterski sport, puno klubova i tak dalje. Da. Znači, po toj nekoj logici bi možda trebalo i nogomet. Znači, manje multifunkcionalno i tak dalje, jednostavno imamo premalo stanovnika. Pa da, i... Upravo te dvorane se mogu nekako shvatiti kao neki nogometni kampovi što bi bili ili nekakve takve strane, jer Arena je u Zagrebu. Zbog toga i koji dolazi od, ne znam, glazbenika izvoditi svoje šove u Zagrebu, dolaze u Arenu ili će doći na Maksimir ako je neka velika, ali to nije toliko često. Sve ove dvorane koje su sagrađene u većim gradovima, a da nije Zagreb, ono, više manje propadaju. U Osijeku i Poreču, mislim, to su bile dvorane zamišljene da se mogu koristiti poslije. Tako je. Ove u Zadru nisu bile, u Zadru i Splitu. Dobro, onda imamo još puno, znači, na tribini korisnika koji su otprilike napisali ovo što se ti rekao, da prioritet hrvatskog nogometa treba biti infrastruktura, da stadioni kakvi jesu, ono, takvi jesu, da jednostavno država i HNS trebaju pomoć klubovima da ih urede, ali onda tu dolazimo do ovog zadnjeg pitanja, a to je jel se uopće isplati uređivati te stadione? Znaš, Maksimi se sigurno, mislim, mora biti istina da se to ne isplati uređivati. Ne znam da li se Poljud isplati uređivati. Koliko dugo se to još može držati? To bi trebalo biti neka pitanja. Da, mislim, ne znam koliko je to u vezi uređivanja stadiona. Mislim da trebalo bi sigurno ići neki dio, sad ne znam u kojem smjeru, vjera ja bi se... Da se mene pita, više je pobrnuo da teren izgledaju dobro. Jer tipa, čak i ako uzmemo... Ne, za to postoji plan. Da. Za to postoji plan, ali kažem, znači u tom smjeru, tipa kad gledaš HNL igrače ili, ne znam, spređeš sa, ne znam, Poljskom ligom, na primjer. Okay. HNL može reći da su čak i bolji igrači unutra, ali tereni su toliko loši da je to muka za gledati. Tipa gledaš utakmicu Osijek, Rijeka, kad je malo došlo zima, to je teren zaleđen, grbav, nema nikakve igre. I ono, tu se puno snižava kvaliteta same igre zbog terena. A sad, ja bi više ciljao na stvaranje ono, regionalnih centara nogometnih koji pomagali djeci da se bolje razvijaju, jer mislim da u našim mlađim kategorijama nemamo nikakav plan. Jer sad su bili i u Japanu, u 17. reprezentacije, izgubili su 4-0 od selekcije.
jedne regije japanske. 4-0 su izgubili, da su izgubili 3-0 od selekcije Japana u 17 i 2-0 od selekcije Meksika. To je baš katastrofa. Nisu gol zabili. Da. Dakle, samo ako mogu zaključno reći, pa ćemo napraviti rekapitulaciju što tim i što ja mislim. Hmm. Naš najveći problem u nogometu, ovo će zvučiti paradoksalno, ali stvarno je tako, je što smo preuspješni. Dakle, kad gledaš broj stanovnika, geografski položaj, ulaganje i sve ostalo, znaš ono, Hrvatska je ispod i Austrije, Švicarske, Danske, Finske, koje imaju i mnogoljudniju zemlju, a uspješni naše reprezentacije su prilično iznad njihovih. Znači, ja kad gledam ono neko prosječno očekivanje na temelju nekih objektivnih pokazatelja, Hrvatska bi trebala, kad se doda da ima otprilike 1,5 milijuna ljudi više nego u zemlji, biti tu negdje ko Slovačka. Mislim, Slovačka je okej nogometna zemlja. Dakle, povremeno se plasira na neko veliko natjecanje kad im se poklopi generacija kod 2010. Ono prođu i skupinu. Da. Evo, tu negdje bi trebala biti Hrvatska po objektivnim parametrima, ali smo jednostavno van svake pameti uspješni. I onda postoji taj nesrazmjer između što reprezentacija zaslužuje zbog uspješnosti i onoga što daje narodu i posjećenosti lige, jer Hrvatska liga je po posjećenosti, pa evo tu negdje, Finska, Slovačka, Srbija, čak i Srbija malo bolje, ne? Mi nismo ko recimo Švicarska, Austrija, Danska, Norveška, to su sve lige gdje je posjećenost oko 7000 ljudi po utakmici, 7-8, ponegdje 9. Mi smo ovo Slovačka, Bugarska, ovo, malo iznad, to su zemlje između 2-3000, tu smo mi. Dakle, mislim da kad se priča o nacionalnom stadionu, se izvrće što je baza, a što nadgradnja, da kažem marksistički. Ne? Dakle, baza je izgradi dobru ligu, da puniš stadione. Ne? Baza je izgradi to što ti rekao, centre, da se mladi obrazuju, da postoje uvjete i to. A onda na kraju, kad sve to imaš, napravi nacionalni stadion. Da, da imaš onu piramidu. Da imaš piramidu. Jer mi bi opet krenuli od vrha samo zato što imamo po svakoj logici nevjerovatno uspješnu A selekciju. Ja mislim da nema ni jedna reprezentacija na svijetu gdje su mlađe selekcije toliko neuspješne, a A selekcija toliko uspješna. Gdje su klubovi toliko, gdje je liga toliko malo posjećena, a na reprezentaciju može doći 30-35 tisuća ljudi, ali igramo protiv Španjolske i Engleske. Znači, mi, to je sve potpuno nelogično i onda je jako teško doći do nekog pravog rješenja. Da. I gledaj, mislim, čak i ako sporedimo s Norveškom, koja je ono, ekonomski malo iznad nas, to nam malo. David Božre, da je malo. Ano, kažem, stanovnicima su blizu. Gledam, oni opet nisu toliko uspješna reprezentacija, vidimo to, mislim, Luka Modrić je tipa na 6 velikih natjecanja bio za državu koja ima 4 milijuna ljudi, to je nevjerojatan uspjeh. Tako da, postoji taj nesrazmjer, ali graditi nacionalni stadion kad je toliko sve ostalo loše, nema nikakvog smisla. Da, ja se slažem s tobom, mislim da nam je ova rasprava oko nacionalnog stadiona, kad bi se sprovela kova tvoja i moja, da bi vrlo brzo došlo do zaključka da se moramo riješiti mitomanije, imidža, pojma slave i ovoga i okrenuti nogometnoj i sportskoj kulturi. Da nama ovaj uspjeh reprezentacije mora biti trigger za to, a ne za još kića u vidu nacionalnog stadiona. Ne? A ako se baš mora izgraditi, onda stvarno najgora moguća opcija bi bila da bude samo nacionalni stadion. Ja bih bio, znaš ono, s time da čak i uz geografsku posebnost Hrvatske, s obzirom da su ljudi na jugu u Hercegovini i tako dalje zainteresirani za Hrvatsku, i s obzirom da imamo stvarno ta neka 4 regionalna centra, nama zapravo možda ni ne treba neki fiksirani nacionalni stadion, iako je Zagreb toliko mnogo ljudi od svih ostalih. Jer imamo te neke centre, taj neki istočni, kvarnerski, južni i sjeverni. Ne? Da, a mislim kad usporediš s ostalim državama Hrvatska, iako se možda tako percipira, Maksimir nije toliko, Maksimir uopće nije anomalija. Tako da ono, sve države usporedove s Hrvatskom većinom tako dijelu, gdje 75% utakmica se igra na nekakvom glavnom stadionu, a usporedne nekakve manje se igraju u drugim dijelovima države. Da, tako da, mislim da samo trebamo ostati trijezni.
Samo trebamo ostati trijezni, reći ok, imamo trenutno takve i takve kapacitete, dok se stvari ne urede u bazi, ono, guramo s ovim što imamo. Ako treba, ako Maksimir postane predrutan, znaš ono, nemam pojma, igramo svoje utakmice u gradskom vrtu ili na poljudu. Mislim, ako i on postane predrutan, nemam pojma, ne znam točno kako je s tim propisima UEFA, ali za sad se guralo. Ne? To što će jednom u 6 mjeseci na utakmici protiv Španjolske ići slika nekog malo lošije izgledajućeg stadiona je, kako smo i ti ja zaključili, puno zapravo manji problem od svih drugih problema koje imamo. Da. Je li to neki zaključak? Apsolutno. Ok, vrlo sličan zaključak je bio i na našim analizama na tribini. Mi smo pokušali ovo, dakle, napraviti najobjektivnije što možemo, u smislu vidjeti presjek zemalja usporedivih s nama, presjek cijele Europe, gdje ima stadiona, gdje nema, i neki je zaključak, Hrvatska već sad, što se tiče kapaciteta stadiona, ima jako, jako puno zapravo kapaciteta s obzirom na to koliko imamo ljudi i koliko nam je gledana liga. Da. I u skladu s tim, te s ovim što nam nude mlade selekcije i kakav rad se može vidjeti u Hrvatskoj gašenje klubova i sve ostalo, zapravo se rješenje namiče samo od sebe. To je to. Tema je dalje na tribini. Pišite, izrazite svoje mišljenje u komentarima. Mislim da će ovo biti jedna jako, jako duga tema, tako da uopće ne sumnjam da će nam se pružiti prilika snimiti i drugi nastavak. Pa ono, vidjet ćemo kako će biti reakcija. Ništa, do tada. Ćao.